25 je do 6. Mi smo ponovo ovdje na kritičnoj tački gdje je Sava probila nasip i gdje voda u istim intenzitetom prelazi na bosansku stranu i plavi Vučilovac, Krepšić i ostala naselja. U ovom trenutku ovdje nema nikoga, tako da ne znamo da li i dalje postoji ideja za realizacijom zaustavljanja vodene stihije. Zaustav čovjek kako on ima. A i ovo je čostići brzo. Jedna i druga strana na sam potkopao. Rile! Ne idi tamo, Rile! Rile! Ne idi tamo! Što da ga nađeš, jel? Gledaš čovječ, helikopter riglo negdje za odvodu. Mi gledamo helikopter idemo prošlom po ideaciju. Neš koš ti s čamcima. Ja, je bio gradovačan. Šta? Je bio gradovačan. Šta no? Dobro? Da jedan. Ne, mi smo u čamcima. Ja sam danas 6 priužiška stavati. Molim te, hoćeš? Malo i malo vreće potom. Pa to boje se kad pođemo. Ovdje on ima da im se zavrtoglava da donose te kako se zove da. Jedino ono mora da nešto doći zrati. Mora se baš s ove strane.
dobiješ do pipa, onda krajnjega zabiješ, ovo usporava, ne da voz. Što ti govorio, baci preš. Spomniš od lager, se i zabije to. I poreda, neka je. Operacija na zaprečavanju probijenog nasipa je počela. Kako sada stvari stoje? Pa, nažalost, mi završavamo dan u situaciji da nismo dobili helikoptere Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Iz nekih tehničkih razloga nismo danas tijekom dana, mislili smo da hoćemo, jer smo imali tako uvjeravanja prevesti ovdje fortifikacijske objekte, teške fortifikacijske objekte koje bismo ubacili i započeli na takav način zaprečavati ovu veliku rupu na brani. U ovom trenutku pokušavamo improvizirati sa stablima da umanjimo isticanje vode. Neki učinak je već vidljiv. On neće polučiti onaj rezultat koji želimo, ali u takvom smo stanju kakvom jesmo. Ipak smo uspjeli dogovoriti sa ministrom obrane gospodinom Osmićem da sutra imamo jedan helikopter na raspolaganju koji će nam transportirati teške elemente ovdje na naspu. Mi smo već iz Brčkog dovezli ovdje jedan teški bager i nekoliko drugih strojeva koji stoje na raspolaganju upravo s ciljem da budemo spremni da djelujemo na zaprečavanju ove ovdje pukotine. Sutra ta operacija se nastavlja što smo danas trebali. Ono što je važno za reći da voda u velikim količinama i dalje isteče iz Save, plavi naša naselja, u našim selima nije dobro stanje, kritično je. Danas smo cijeli dan vršili evakuaciju, ekipe će biti cijelu noć na terenu, pokušavat ćemo spasiti sve što se može spasiti, šteta će biti nemjerljivih veličina i razmjera. Nažalost, evo, bez obzira što smo mi dio Brčko distrikt, sami lokalna jedinica, ipak je vidljivo da se na ovakvim projektima treba djelovati šire. Ovaj nasip je puknuo u županiji Posavskoj, izvan naše nadležnosti, ali evo čini enormno veliku štetu stanovnicima Brčkog distrikta, jer mi se ne možemo ni na koji drugi način niti braniti, osim da se začepi ova rupa ovdje. Šta poručiti Brčacima, šta poručiti građanima distrikta? Situacija nije nimalo sjajna, ali ima li mjesta panici? Pa u ovakvim situacijama, koliko god je bilo teško, ne smijemo paničariti, jeste teško, jeste sve, ali evo, trebamo znati da nemamo ljudskih žrtava. To je jedan veliki uspjeh koji do sada postižemo, materijalne štete ima puno. Moramo ostati hladne glave i razmišljati, svako pokušati da pomogne prvo sam sebi, pa onda i susjedima. Naše ekipe rade, Crveni križ radi, vidim da je jako puno volontera se prijavilo, ljudi dolaze, pitaju treba li pomoći, donose pomoć i želim se svima zahvaliti koji na bilo koji način ovdje pokušaju da pomognu stanovnicima Brčkog distrikta. Ovdje su ekipe ljudi iz kluba Offroad, Silver Wings, dečki koji evo, naprosto su bez straha, idu svugdje, pokušaju da naprave nemoguću situaciju, naprosto ne priznaju poraz. Želimo nešto napraviti i svima se zahvaljujem na njihovom trudu i angažmanu.
bilo džuksa nekog izvjeti. Koji je osoba. Doj kaže, ona ide s bagerom, kaže, prasa, krma, trče po onim djavovu, strne.